shvaća. Dječak je imao svega u izobilju, možda zato ne shvaća ozbilju. Imao je dječak dobre roditelje, ispunjavali su mu baš sve želje. Imao je dječak topli dom i baš je sve radio po svom. Imao je brojne nove igračke da bi igrao od igračke. Kada je u banjoj noći sklopio svoje umorne oči, vidio je kao na svjetlu danjem kako se Isus igra s janjem. Te je noći najsretniji bio, Isus mu je janje poklonio. Ujutro je izljubio roditelje i ispunio im brojne želje. U svom je toplom i bogatom domu ugostio siromašnog dječaka tomu. Jasnije je počeo shvaćati zbilju i da nije sva sreća u izobilju.